Ja sam Branko Rajko, živim u Umagu, u Istri, u Hrvatskoj. Nije da sam prvi puta ovdje, znači negdje u 10. mjesecu 2016. sam saznao za doktora Mitreva i to baš u Puli kod jednog mog školskog prijatelja, primarius Pikot, i on me je uputio na doktora i rekao je da oni kao liječnici idu kod njega da se podučavaju. I ako mi iko može pomoć, može mi on pomoć. I došao sam na rješavanje problema sa krvotokom i sa nogom. Ja u Hrvatskoj nisam mogao to riješiti ovo. Napisano, crno na bijelo, ne može se. Nema klinike u Hrvatskoj koja se može napraviti. I evo, znači u srijedu su me primili, četvrtak, petak, operacija. Danas je ponedjeljak, mogu hodat i osjećam se dobro.